I dobar dan, moj 8. razrede, dragi. Evo, prošli put smo na onaj način održali nastavu preko video poziva kad smo radili znanost, kulturu i sport u svijetu na početku 20. vijeka, ali možemo reći između dva rata svjetska, a ovoga puta na onaj stariji klasični način u online nastavi preko videa s prezentacije ćemo raditi znanost, kulturu i sport u Hrvatskoj između dvaju ratova. Pa idemo da vidimo šta se tu odvijalo u tom periodu što se tiče ovoga svega. Pa ovako, možemo reći da baš ovaj prostor nije toliko bio zastupljen u nekim tim znanstvenim krugovima i ne znam obrazovanijim. Pa možemo reći da je središte obrazovanja znanosti bilo Zagrebačko sveučilište. To je tadašnje jedino sveučilište u Hrvatskoj što je bilo, danas ih imamo čak 8 u Hrvatskoj, jedno od njih je i u Osijeku čak naravno. Što se tiče tih nekih znanosti, pa mi ćemo krenuti od povijesti ili istorije. Imamo Ferdu Šišića, jednog poznatog povjesničara koji je napisao knjigu Povijest Hrvata u vrijeme narodnih vladara. Sad to smo učili još u 6. razredu, to su narodni vladari od dolaska Hrvata na ove prostore pa skroz do ulaska Hrvatske u Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo. Znači knezovi i kraljevi koji su vladali u tom periodu istorije, to su bili oni ti narodni vladari. Imamo s područja arheologije Franu Bulića. On je pronašao jedan poznati Branimirov natpis iz Šopota kraj Benkovca. Zašto je to bitno? Pa ovaj Branimir to je bio knez, knez koji je vladao krajem 9. vijeka, jedan od tih narodnih vladara pomenutih, i njegov natpis je bitan zato što on, ajmo reći, predstavlja prvi spomen na hrvatskom jeziku nekog vladara u povijesti. I zato je taj natpis iz Šopota bio jako, jako značajan i bitan za općenito, za znanost. Imamo iz kemije dvojicu dobitnika Nobelove nagrade u prošlom vijeku. To su Lavoslav Ružička i Vladimir Prelog. Ružička je tamo 39. dobio, a Prelog je dosta kasnije, 75. Sad važno je reći da je ovaj Ružička, kao što možete pretpostaviti, bio dosta stariji, on je bio i učitelj ovome Prelogu, ali još je važna činjenica reći za tog Ružičku da je njegova rodna kuća, odnosno da je on porijeklom iz Vukovara. To je blizu nas dosta, pa zato je to on možda onako dosta zanimljiv i značajan. S područja kulture imamo isto nekoliko zanimljivih bitnih stvari. Prvenstveno osnivanje Matice Hrvatske, odnosno ona je osnovana još tamo 1842. za vrijeme narodnog preporoda, ali i zašto ona bitna? Pa ona je bila bitna, ona je bila središnja ta neka kulturna institucija koja je izdavala dijela iz hrvatske znanosti, kulture, književnosti, znači časopise, novine i razne te znanstvene stvari koje su se objavljivale su izlazile u toj Matici Hrvatskoj i dan danas je ona dosta značajna i bitna. Onda imamo družbe Braće Hrvatskog zmaja kao jednu udrugu koja je bila zadužena za očuvanje kulturne baštine. A osim toga ona je značajna po tome što je u Zagrebu osnovala Hrvatsko i kazalište i kako se kažu, hitnu pomoć i take neke udruge. Tako da i ona je bila dosta značajna za taj period. Što se tiče slikarstva, pa ima jako puno slikara, jako puno je djelovalo, međutim ja sam izdvojio ovdje trojicu. Imamo Krstu Hegedušića koji je osnivač Hlebinske škole, poznate, to je škola samoukih slikara naivaca, tako se zove. Znači oni koji su se, što kažu, bili javljali za tu školu, ali su samouko djelovali. Evo pogledajte, imamo tu dvije slike koje su oni radili, znači ovo je prikaz života na selu, ovdje na njivi ili na polju što rade, a ovdje dolje, baš pravi prikaz neke seoske idile i ljudi. Još osim njega, Krste Hegedušića, imamo Ivana Generalića i Miroslava Kraljevića, kao njih sam dvojicu izdvojio kao onak poznatije slikare.
Što se tiče kiparstva, isto bilo je nekoliko kipara, ali naravno da najpoznatiji i nema poznatijeg vjerojatno od Ivana Meštrovića. On je ne samo hrvatski, nego i svjetski poznati kipar bio, koji je diljem svijeta djelovao i radio razne kipove. To smo učili u 7. razredu, ako se sjećate, onog poznatog Indijanca u Chicagu, on je napravio djelovo svuda u Europi također, pa i u Beogradu je napravio onaj kip Neznanom junaku. Naravno, djelovao je i u Hrvatskoj. Imamo iz književnosti, to učite iz jezika, jel, te pisce, ja nisam sad htio time da vas nešto previše, jel, opterećujem, ali sam htio navesti nekoliko bitnih, ili barem najbitnije od tih bitnih, a to je Miroslav Krleža, svakako naravno, Antun Branko Šimić, Dinko Šimunović, Ivana Brlić-Mažuranić, Dobriša Cesarić i Tin Ujević, jel. Eto, vjerujem da ste čuli, ako ne za sve, ali za sigurno za većinu, barem i čitali nešto što pogotovo iz hrvatskog jezika, naravno, jel, iz toga nešto od njih. Recimo, ova Ivana Brlić-Mažuranić, ona je pisala baš za djecu, te neki vam onog Šegrta Hlapića, poznatog, to je njezino, i one priče iz davnine, to ste, možda eto, siguran sam zapravo da ste to čitali već. I još, eto, ćemo reći nešto o filmu i sportu. 1914. je osnovano filmsko društvo Croatia Film. To je sad onako bilo dosta, nije to bilo toliko razvijeno nešto, tu je ona Marija Jurić Zagorka poznata pisala scenarije, jel, za filmove. Međutim, kad je Hrvatska ušla u novu državu, Kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca, onda se ukida taj Croatia Film i osniva se Jugoslavija Film. Naravno, zove se Jugoslavija, ali je bila već Kraljevina Jugoslavija onda. Tako da se prelazi na to. I tu su, eto, nekoliko filmova i poznatih redatelja i glumaca već izniklo. A što se tiče sporta, pa sport nije bio normalno tako razvijen. Ne samo kod nas u tom periodu, nego čak i u svijetu, jer se sport tek razvijao, ajmo reći. Na prošlom satu smo rekli kad je fudbal ili nogomet, da je to sredinom 19. vijeka, jel? U Engleskoj je nastalo, kad i drugi sportovi se počeli više manje razvijati, ali još je to sve bilo na početku. Nije kod danas sve to popularno. Međutim, pravi pokretač razvoja hrvatskog sporta u tom periodu, početka 20. vijeka, je bio Franjo Bučar. On je pripadnik bio one organizacije Hrvatski Sokol, poznate, i po njemu se zove nagrada koja se dodjeljuje svake godine najboljem hrvatskom sportašu koji nešto napravi, doprinese te godine, ili nebitno u kojem sportu, rukometu, tenisu, nogometu, a uglavnom po njemu se zove ta nagrada. Evo, imate tu dolje baš sliku nagrada Franjo Bučar, kako izgleda ta neka, ajmo reći, ko plaketa ili nešto tako, ili badge. Dobro, eto, toliko od ove lekcije, dragi moji osmaši. Vaš je zadatak da ovo prepišete, naravno, u vaše bilježnice, i eto, mi se iduće nedelje ili tjedan isto čujemo, jel, na online način, ajmo reći, a onda za dalje ćemo vidjeti. Eto, dragi moji, ja vas pozdravljam i budite mi vrijedni, dobri, i što kažu, ostanite odgovorni. Eto, pozdrav!